1000 ljudi ne znači ništa kao broj. Ako nema voda, odeljenja, komandira i starješine. I bolje da se izvrši borbeni zadatak. Treba 5000 ljudi. A mi možemo odmah smanjiti broj od 5000 na 500 odlučnih. I bolje će uraditi zadatak. Ali 500 odlučnih koji je sve jedan spreman dati život za Bosnu i Hercegovinu. To znači, kad kreneš na zadatak, ne računaj da se vrati živ. Imaš samo 1% da se vrati živ, a i taj 1% nije siguran. Ako krenete svi sa tom odlukom, ja garantiram da ćete svi vratiti živi. Ako ne svi, 100% bar velika većina. Samo počnete kalkulisati gore. Mrdat, tuče me, bjež vam, bjež tamo. Stvara se panika, haos. Pred tolikim brojem vojnika može nastati stampeda. Ne zna se ko je gdje ko. Tu ne pomažu ni trak, ni ozim, ni lozim. Vi ste upoznati sa terenom sada ovdje i vidite ovo tamo. Međutim, ti kad dođeš u gora šum, tebi se sve izokrenuo. Da, to nije to ovdje, ići treba imati. Ti više nemaš pojma gdje se nalaziš. Znači, ne znaš gdje si, ni šta si, ni ko je, ni gdje trebaš ići, ni gdje je 501, ni druga i gdje se promaši. Prema tome, ovdje dolazi obzir trezvene starješine koji su u stanju da svojim ponašanjem, bez panike, finom odlukom i miranim glasom rukovode sa jedinicama koje budu voditi. Odljenje, vod, četak, bataljon i brigade.